Nakon diskvalifikacije iz jelite osame reality par Miona Jovanović i Nena Daleskić šagostovali su u emisiji Pobednice i zadruge 2 i Lund Đogani, gde su otvorili dušu na sve teme, naime, njih dvoje su progovorili o periodu od pre, ali i posle realitija, te priznali neke svoje greške iz prošlosti. Reper je progovorio i zašto mu je vodite i Milan Milošević na blok listi, zašto je šaot pratio Milana Miloševića. Glasilo je pitanje koje je nenadu pročitala Luna Đogani. Na šta je on odgovorio nisam očekivao to tako od njega, da se podsmeva onako podrugljivot s druge strane. Poznati voditelj je nakon njihovog napuštanja Realitija poručio da su napravili veliku grešku. Ali nije mnogo komentarisao njihov izbor, to je njihov izbor, mislim da su napravili veliku grešku, rekao je Milan. Nakon njihove diskvalifikacije za Republiku podsjetimo, od samog ulaska u Jelitu 8, što je bio aktuelan zbog svoje veze sa Mijonom Jovanović. Njihov odnos bio je predmet brojnih spekulacija, a sadašnji događaji dodatno postiču interesovanje javnosti. Mnogi prate korake Nenada Aleksićaša na društvenim mrežama u nadi da će dobiti odgovor na pitanje da li je reper zaista pronašao mirnu luku pored Majon Jovanović, s obzirom da je njihova veza u Jeliti 7 i bila poprilično turbulentna, iako su diskvalifikovani iz realitija. Miona iša nastavljaju da intrigiraju javnost svojim objavama na društvenim mrežama i javnim pojavljivanjima kao što je ovo kod Lun. Oni su kod nje progovorili o svojim razlozima napuštanja imanja u Šimanovcima, a po svemu, sudećini voditelj Milan Milošević nije pošteđen. Kako bi opravdali svoje bekstvo, poznato je da svako Kejo samo inicijativno napusti realiti. Mora da snosi novčane posledice s obzirom na to da je ugvorom jasno propisano da se takvo ponašanje kažnjava sa 50.000 evra.